Pa evo, prije svega hvala svima što ste došli. Jučer sam zamolila sam prijateljicu da se spomene u molitvi da izdržim ovo. Ona je rekla, ako ti Bog daje emisiju, da će ti glas. Pa ja vjerujem da je tako. Za one koji me ne znaju, ja sam Kristina Jelenović, mama sam jednog posebnog dječaka, Tea, koji ima 8 godina i na svijet je došao sa 3 rijetke dijagnoze. Jedna je Janssen-de Vries, tu kasnije mentalno i senzorno, druga je ciklični sindrom povraćanja, to vam neću ni objašnjavati šta je, ali strašno, a treća je aktiv-riboza, to je ukočenost lobova. Malo više kažem. I zapravo cijeli život prolazimo ta nekakva liječenja i nikad nismo zapravo bili sami, jer Bog je uz nas. A sad ćete čuti jednu priču koja se dogodila nedavno. I ja vjerujem da je ova priča, zapravo je misija došla, da će nekome usaditi sjeme vjere, a Bog će onda napraviti dalje što mu treba. Znači, pogled i tišina u bolničkoj sobi se zove. Rano ujutro 10.10.2023. ispratili smo Tea na operaciju lijevog stopala. Tako je ono što smo odgađali 2 godine, kupujući vrijeme dobrim ortozama, ipak pokucalo na vrata. Zbog višegodišnjeg staža roditelja sa posebnim potrebama, odglumili smo da je sve ok, govoreći mu da se vidimo uskoro kada će sve ovo biti gotovo iza nas. On je to povjerovao jer smo mu roditelji, a dijete ne zna za drugu opciju osim potpunog povjerenja u mamu i tatu. Prolazile su minute, pa su se sati počeli nizati jedan za drugim, a mi smo ga strpljivo čekali. Molili smo se u kapelici da izdrži sve ono što ga čeka u prvim danima nakon zahvata, a to je jako velika bol i neugoda od kojeg nema bijega. Ovo je bio njegov 14. zahvat sa buđenjem iz anestezije, ali čekanje uvijek ima isti okus gorčine kao i kod prve operacije. Vlada potpuna praznina bez njegovog osmijeha i tinja žarka želja da mu potrčim u zagrljaj i da ga njegujem dok bolovi ne prestanu koji dan kasnije. 4 sata kasnije pozvali su nas rekavši da je operacija gotova, pa sam ušla u šok sobu. Prvo što sam vidjela bila je ogromna mašina koja je puhala topli zrak u njegovo stopalo. Iznenadio me prizor, ali kako nisam doktor, nisam tražila objašnjenje, već sam se priljubila uz Tea, koji je bio dobro raspoložen i tražio da idemo u našu sobu, jer mu je ovdje baš bez veze. Pitala sam anesteziologa koji je bio uz njega kako je sve prošlo, no umjesto odgovora dobila sam samo bezličan pogled i komentar: doći će doktor pa će vam sve objasniti. Ni tada mi nije bilo ništa čudno, jer to su jako velike operacije gdje svatko ima svoju ulogu, pa sam se posvetila zabavljanju Tea i čekanju doktora. Kad je konačno došao, rekao je kako je bilo problema sa cirkulacijom noge za vrijeme operacije, te da je stopalo bilo sat vremena bez krvi i da nikako nisu mogli uspostaviti normalni protok. Nadodao je da ih je jako plašilo. Ali ja vidim nogu i kažem, dobro, to su komplikacije, ali noga je tu. Zar ne? Kaže doktor, sad idemo u sobu. Svakih pola sata aparatom ćemo mjeriti puls u stopalu i nadaju se da će do kraja večeri sve biti ok. Pola sata nakon što smo se smjestili u našu sobu, ušla je sestra, otkrila plahtu, te smo prvi puta vidjeli stopalo koje je bilo potpuno bijelo i hladno. Steglo me u grlu, ali kako nas je Teo trebao, odlučili smo staviti plahtu kao paravan, da on ne prati što se događa ispod struka i da mu bude ugodnije, i ne misliti dalje o viđenom. Dan je protekao tako da su svakih 15 minuta ulazili i pokušavali aparatom naći puls u stopalu, ali aparat je uporno šutio. Tek na sekundu ili 2 zapištao bi kao da je ulovio signal, no ubrzo iza toga sve bi opet utihnulo. Niko nije ništa govorio, a naši su cimeri većinu dana bili u hodniku da nam pruže mir i privatnost, na čemu smo im bili zahvalni. Atmosfera je uistinu bila čudna, jer kad bismo ulovili nečiji pogled koji bi ljudi prisilno držali namještenim na pozitivan izraz lica, vidjelo se da se u sebi osoba grči od straha, emocije i neizvjesnosti. Došla je prva od mnogih večeri patnje za našeg sina, jer su u 21 sat odlučili na živo mrdati 8 žica koje su bile nabijene u njegovo stopalo kao ražnići, u nadi da možda jedna i pritisnula žilu pa će se sad osloboditi i krvotok će se uspostaviti. 2 sata Teo je vrištao od neopisivih bolova. Njegov otac i ja nismo više znali što reći, jer smo mu sve utjehe već davno iscijedili kroz svoje usne. Držali smo ga za ruke i međusobno šaptali pogledom, zar je moguće da se ovo zbilja događa?
Kad je već bio potpuno mokar od znoja i više nije imao snage, odlučili su izvaditi žice, što je zadalo novi udarac na bolnoj, izmučenoj nogici, a za Tea to je bio kraj. Utihnuo je jer je bio u šoku. I taj pogled nikad neću zaboraviti. Objasnili su nam da će se sad preko noći dogoditi nagli uljev krvi u stopalo, te da ujutro mora hitno na operaciju kako bi mu razrezali kožu da otpuste pritisak i da će poslije toga ponovno procijeniti situaciju. Tu noć Teo je spavao umoran od svega, dok sam ja sjedila uz njegov krevet i gledala u to brižno stopalo, misleći kako će se sva moja majčinska ljubav utkati u te rane i da će se tako sami iscijeliti. Ujutro će sve biti u redu, mislila sam, i stvarno sam jako vjerovala u to. Na 6 sati je došlo, prije nego što sam se snašla, a stopalo je izgledalo kao ogroman, prenapuhani ljubičasti balon, pun krvi koji će se svakog trena raspuknuti. Mislila sam da ću se ispovraćati od panike dok smo išli prema sali, a stalno sam gledala u Tea i govorila mu da će sve biti u redu. Dopustili su da Davor i ja idemo zajedno u predoperacijsku pripremu, te smo ga izljubili najvećim busama, pomazili ga i dali mu njegovu lutku Isusa da ima najboljeg prijatelja u sebe. Rekli smo mu: Teo, ovo je samo promjena gipsa i vidimo se kad se probudiš. Dobro, mama, rekao je Teo jer mi je vjerovao. Vjerovao je da će sve biti gotovo nakon ovog zahvata, a mi smo se nadali da je to istina i da nismo opet po tko zna koji put lagali u oči svom sinu. Odveli su ga, a Davor i ja smo se raspali u 1000 komadića. Čučali smo jer su nas noge izdale i hiperventilirali smo između plača i agonije zbog svega što se događalo užurbano kao na traci. I sada dok ovo pišem, dok se prisjećam svega, taj trenutak sirovog očaja, beskrajne tuge i samoće je život bez Boga. Tako vam izgleda život bez Boga. Otišli smo u kapelicu gdje sam se bacila pred noge blažene djevice Marije sa Isusom, te smo zajedno plakali više ne znam ni koliko dugo. Upalila sam 4 svijeće pored kipa kada sam se sabrala da prebacim fokus na nešto drugo, a ne na minute koje su bile dugi ko sati. Jedna za Tea, rekla sam, jer je najveći poklon koji smo dobili od Boga. Druga za našeg predraga koji je iz mog trbuha otišao u raj, u zamolbu da s neba pomaže svom bratu, sada kada mu je bilo najteže. Treća je bila za našu obitelj, koji će sve ovo izdržati tako daleko od nas, a znamo da su svim srcem željeli biti uz Teo. I zadnja za naš brak, koji upravo prolazi kroz veliku traumu, da se razumijemo i bez govora i damo si međusobnu potporu vjerujući u bolje sutra. Molila sam se za snagu, još jednom govoreći Bogu da ne vidim to što On zna da je u meni i kako ne znam hoću li izdržati koliko me duša boljela. A sad znam da je On znao, jer Bog sve zna. Prolazili su ponovno sati i sati čekanja, a nakon nekog vremena došli smo u kafeteriju da se malo maknemo od svega. I znate što je bilo prvo što sam tamo gledala? Velika plastična kutija i dvorac za barbike gdje su bile lutke, gdje su se djeca mogla povremeno igrati u pauzi od operacija. Dan prije prve operacije, predvečer ušli smo u istu prostoriju i Teo je rekao: mama, hoćeš li se malo igrati sa mnom? Ja sam mu rekla, držeći u ruci šalicu kave: a daj Teo, pusti me malo na miru da popijem ovu kavu. Kao da sam ja prošla sva ta silna vađenja krvi i rengene i pretrage. Ja sam bila patnica, a ne on koji je sve obavio bez da je rekao a. On se samo želio malo igrati sa mnom i bio bi sretan, a ja bi dalje mogla piti svoju kavu. Ošamarila me ta spoznaja kako jedino što je on želio nakon svega što je doživio taj dan je bilo moje vrijeme, a ja sam ga željela za sebe. Sjela sam na stolicu i ridala suzu za suzu. Pozvali su nas da je operacija gotova i rekli da oboje možemo k njemu. Pravilo je bilo da samo jedan roditelj može k djetetu, pa smo znali da je to loš znak i čvrsto smo se uhvatili za ruke i ušli. Aparat za zagrijavanje bio je ponovno na stopalu i ponovno ista izjava da čekamo doktora. Sad sam već naučila da to nije bilo dobro. Cirkulacija je bila minimalna, stopalo ljubičasto i hladno. Doktor je objasnio kako je prošao zahvat i da sad moramo ići u sobu pa će doći kroz neko vrijeme pričati s nama. Nismo dalje ispitivali jer nismo bili spremni za nove udarce. Jedna sestra ulazi, traži puls, na stopalo ništa. Drugi doktor ulazi, traži puls, ništa. Nose nove priključke u nadi da je stopalo premaleno da bi se pravilno izmjerio puls, ali ništa. Aparat i dalje šuti. Nikad tišina nije tako vrištala, a opet bila tako nečujna da nas je gušila polako stežući svoj stisak.
Oko 13 sati dolazi u sobu naš doktor i ostatak personala te pregledavaju stopalo koje je bilo u sendvič gipsu. Nitko ne želi prvi progovoriti. Davor i ja se pogledamo kao da smo si dali međusobno dopuštenje za ulazak u zečju rupu iz koje ne znamo kako ćemo izaći kad ih pitamo što se događa. Ja konačno skupim hrabrost i kažem, doktore, mi vidimo vaše međusobne poglede i razumijemo što znači tišina u sobi, pa vas molim da nam kažete kako stoje stvari. Rekao je u jednoj rečenici, to nikad neću zaboraviti. Ovo je jako rijetko što se njemu dogodilo. Mi smo napravili sve što je u našim rukama i moramo se moliti da se dogodi čudo da mu ne odrežemo. Ja sam znala da je situacija kritična, ali ne toliko, pa sam rekla, odrežemo što, prste? On je rekao cijelo stopalo. Pogledala sam u Davora dok mi se lice oblilo hladnim znojem i željela sam nestati istog trena. Željela sam se uštipnuti i probuditi iz noćne more koja nas je zadnja 24 sata izvela iz cipele, ali bila sam svjesna da ne mogu nikamo. Dugo su nas pustili da se gledamo, onda su rekli da će čekat popodne da ponovno razgovaramo jer su shvatili da nam je sve previše. Teo je cijelo vrijeme imao paravan od plahte, a razgovori su se odvijali na engleskom i njemačkom i nije znao što se događa. Za njega gips nije bio dobar, nogica je imala malo problema, a sve to doktor i rješavao i bit će u redu. Davor je instinktivno nastavio zabavljati Tea, a ja sam ga poljubila i rekla da idem srediti privatnu sobu i da se moram malo maknuti. Tu noć čitala sam o Marti i Mariji pored Isusovih nogu, te sam rekla na glas Davoru kako nam moja nevjera i nefokusiranost na Isusa, poput Marte u ovom trenu, ne čini nikakvu uslugu i da moram malo razbistiti glavu. Željela sam biti blizu Isusa, znala sam da me on strpljivo čeka, ali svjetovno je bacalo pred nas toliko toga da smo izgubili put k njemu. Dogovor za sobu sveo se uglavnom na moje suze i molbu da imamo privatnost kad mu odrežu to stopalo. Željeli smo isto tako da naša cimerica, malena curica koja je taj dan imala istu operaciju kao i Teo, ne misli da će se i to njoj dogoditi. Te traume zahtijevale su vlastita 4 zida. Ni dan danas ne znam kako sam došla od bolnice do stana. Jedna velika magla u kojoj su me anđeli sačuvali da se ne sudarim s autom. Kad sam ušla u stan, pala sam na koljena i krenula vrištati. Srce mi je puklo i bol je bila intenzivno probadanje u prsima. Nazvala sam baku Snježanu koja je rekla kako evo baš ona i dede Milenko mole krunicu na trsatu. Na to njezino vrisnula sam nekoliko puta. Ne diži se s koljena, mama. Ne diži se s koljena, mama. Molim te, ne diži se s tih koljena da mu ne odrežu nogu ako će mu vaše klečenja i molitva pomoći. Danas znam da mi je Bog dao taj trenutak za uspomenu srcu. Kako više nikad tako ne treba biti. Osjećati da nemaš kontrolu nad situacijom i svojim emocijama, jer uz Boga uvijek ima nade i sada to znam. Nazvala sam svoje tete čuvalice, kako ih od srca zove, Marinu i Danijelu, i one su me doslovno išamarale vjerom, što mi je bilo potrebno, i rekla sam da idem po tuš da se malo dobijem. Zapravo znala sam da se idem još malo plakati, jer godinama koristim tuš za ventiliranje emocija, tamo me niko ne vidi i mogu biti ranjiva. Pod tušem sam taman krenula plakat kad sam odjednom lupila svom snagom šakom u zid, bez da sam toga bila svjesna, i zarežala sam ne. I tad mi je u glavi došla slika našeg Tea. Kad bi se on zainatio da će nešto napraviti, a rečeno mu je da to ne može, on bi lupio i rekao ne, kao gledajte me kako ja to mogu. Shvatila sam da ako Teo može vjerovati u sebe, onda ja kao njegova majka moram prva to napraviti, baš kao što je Marija napravila za Isusa. Sve mi se posložilo u glavi, pa sam brže bolje došla nazad u bolnicu i rekla Davoru kako je Bog čuo naše molitve, ali od nas traži 100% vjeru i potpuno predanje. Stoga prekidamo svu komunikaciju s vanjskim svijetom, rekla sam. No ona i baka dobivaju novosti na kapaljku jer nam trebaju snažne i da mole punim srcem, a ne da ih tuga udavi. I da držimo mi fokus na Bogu i našem Teu. Ljudi bi nam sigurno dobronamjerno govorili da će sve biti u redu, ali potkrala bi se i koja misao tipa zašto opet vi? Ili nadam se da će sve biti ok. A za nas je to bilo nedopustivo. Da ne vjerujemo ono što znamo da je već uslišeno bilo je nezamislivo. Te smo odabrali sebično zatvaranje u našu malu obitelj gdje smo se prepustili Bogu i njegovom milosrđu. Oko 18 sati došao je doktor u sobu sa sestrom te nam je ponovno rekao istu rečenicu čisto da budemo sigurni da smo je čuli. Rekao je od danas, od srijede do nedjelje, čekamo hoće li se dogoditi potpuna amputacija stopala.
Rekla sam da razumijemo kako nam moraju sve objasniti da se osiguraju od moguće tužbe ili tko zna čega, ali da mi nemamo nikakve zamjerke niti zle misli o ovome što se upravo odvijalo ispred naših očiju. Da znamo kako je on dobar čovjek i odličan kirurg, te da se to moglo dogoditi bilo kome, jer je Teova nogica tako nepredvidiva i unikatna. Rekao je da je njemu jako teško, jer da je i on roditelj i da smo jako blagi prema njemu. Kao da je očekivao neki ispad ili nešto tako s naše strane, pa da je njemu bude lakše, jer vjerujemo da ga je cijela situacija izjedala. I tad sam postavila Božji autoritet na Teovu nogu. Rekla sam mu: doktore, vi ste nama rekli da ste vi napravili sve što je u vašim rukama i da je sad potrebno čudo da se stopalo ne amputira. Ali to nije istina. Ništa od ovoga nije u vašim rukama. Svi smo mi u Božjim rukama i kako On odluči, tako će biti. Vjerujemo da je Bog čuo naše molitve i uslišio ih, a sad na nama leži najteži period kušnje, gdje moramo gledati ovo ljubičasto i hladno stopalo, znajući kako je ono već zapravo zdravo i da mu samo treba dati vremena da se meso oporavi. U duhu noga je bila zdrava, to smo bili sigurni. To će sada biti test naše vjere u kojem tražimo potpunu suradnju od svih vas. Svakog dana kad uđete u našu sobu i pitate kako je stopalo, mi ćemo vam reći da je stopalo bolje i vi ćete reći u redu. Rekli ste da vam treba čudo, evo vam našeg Tea. On je kao većina djece s artrogripozom trebao umrijeti u trbuhu jer je puno spontanih s tom dijagnozom, a zatim i na porodu od komplikacija. Evo vam njegova noga. Ona će biti vaše čudo i vi ćete još godinama pričati o njegovom stopalu, znajući da vam je Bog uslišio traženo čudo i da će svaki njegov korak biti svjedočanstvo beskrajne ljubavi koju naš nebeski Otac ima za sve nas, ako mu mi to dopustimo. Ljudi neće moći vjerovati da je stopalo ostalo na nozi, ali mi ćemo znati, jer će se sve odvijati ispred naših očiju. A za uzor na ovaj dar puna će nam usta biti svjedočanstva da svijet zna moć vjere i koliko je dobar naš Otac. Mi nismo obitelj koja se pita zašto mi, već je naš moto oduvijek bio tko, ako ne ja, znajući tko stoji iza nas. Emocije su bile nabijene u sobi, šutjeli su, gledali su jedan u drugoga, gledali su nas, neki su plakali, a mi smo se samo klimnuli glavom i naša misija je počela. Objavila sam na Teovoj stranici da se povlačimo s društvenih stranica i nastavili smo dan kao da se ništa ne događa. Tu noć na rasporedu čitanja iz Biblije bilo mi je Psalam 10.17 koji kaže: ti ispunjaš želje siromaha, Gospode, krijepiš srce njihovo, priklanjaš milostivo uho svoje. Znala sam u srcu da je Bog čuo moju molitvu. Idući dan prebacili su nas u svoju sobu, a na vratima je stajao nacrtani junak koji ima svaka soba. Djeca i junaci sa različitim ozljedama ili potrebama, a naš je imao, baš zamislite, amputiranu jednu nogu sa protezom. Vrag je posvuda ako mu dopustite. Mi nismo. Ignorirali smo svaku misao koja je mogla doći iz sumnje i straha jer ga nije bilo. Uistinu vam kažem da smo osjećali takvu ljubav i spokoj koja nije bila s ovog svijeta. Posvetili smo se jedni drugima i koristili svaku sekundu da svjedočimo ljubav koju smo osjećali i radost da će se Bog pobrinuti za sve. Baka i nona bi nazvale na video poziva, mi smo se zabavljali, čakulali kao da smo bili na izletu i one su to poštivale. Ponekad bi se koja usudila pitati ako ćemo se čuti bez video poziva, misleći da će izvući neku informaciju o tome što se događa. Ali mi smo rekli da ne može. Stanje se neće promijeniti za 10 minuta, niti pola sata, niti dan. Rekla sam da čekamo nedjelju, a do tada stopalo je loše, ali svaki dan sve bolje. Može se reći da sam bila hladna, ali trebala sam zadržati pribranost, a znala sam da će one to razumjeti. Pitali su za slikice stopala i to smo im uskratili jer smo željeli da u molitvama vide njegovo savršeno zdravo stopalo i da takve misli odašilju u svijetu. Tako da ako ste ih pitali kako je stanje kod nas, one uistinu nisu znale opseg priče dok nismo došli i predali im ovo svjedočanstvo. To izdržati znači biti majka i jako sam sretna i ponosna da u sebi imam 2 snažne žene, nonu i baku, onda kada mi je bilo najpotrebnije. Svaki pola sata ulazila je sestra provjeravati stopalo i da vidi ako nam nešto treba, a mi smo redovito ugrijavali topli oblog te ga stavljali na stopalo da mu malo pomognemo. Bio je spojen na 150 braunila, dobivao više ni sama ne znam što od sirupa za bolove, vitamine, protiv zgrušavanja krvi, mjeri tlak, mjeri šećer, od stresa, ciklični se aktivirao.
Doktor je ušao u sobu, pitao je kako je stanje, ja sam rekla, Teo je dobro, obavlja sve svoje tjelesne funkcije, zbog čega smo jako sretni, moralno je ok, igra se, stopalo je bolje. Doktor je podignuo plahtu, vidio stopalo ljubičasto hladno, nazad pokrio i rekao u redu. Popričali smo o općenitim stvarima i kako se stalno moli za Tea, kako mu u čitanju Biblije je stalno spomenuto nešto konkretno za našu situaciju. I ja sam rekla da imam istu situaciju. Taj dan na čitanju imala sam Psalam 18:16 koji kaže: U nevolji svoje povikah Gospodu, zavapih Bogu svom, on razabra iz šatora svojega glas moj, do ušiju njegovih dođe vapaj moj. Bog nas je cijelim putem bodrio svojim riječima i ljudima s kojima nas je okružio. Imati u sebe doktora u vjeri je takav blagoslov koji nismo tražili, a dano nam je od Boga znajući kako će nam biti lakše prolaziti kroz cijelu situaciju uz podršku molitve. Sestre su rekle da prvi puta nemaju nikakve informacije o tome što se događa, jer doktor izađe iz naše sobe i samo kaže stopalo je bolje. Povjerio nam se kasnije da kada je on vidio koliko mi vjerujemo Bogu, onda je rekao da on mora tako. Sestre su rekle kad su vidjele doktora tako smirenog, onda su rekle moramo i mi tako. Kao da se pokrenuo lanac prepuštanja Bogu i ta spoznaja koliko tvoja vjera može potaknuti druge ljude na mir, bila nam je veliki poticaj da ostanemo dosljedni u svojim molitvama i zahvalama. Zahvaljivali smo na sekundama koje su bile prisutne poput njegovog smijeha jer smo znali da ga trenutno ne boli. Kad bi se žila za vađenje krvi brzo našla jer se nije patio. Zahvaljivali smo na svim ljudima oko sebe koji su bili toliko dragi i pazili na nas. Bili smo zahvalni na svima vama koji ste strpljivo čekali vijesti i niste očekivali povratne poruke na svoje upite znajući da ih vidimo, ali nismo u stanju odgovarati. Na vašim molitvama, na postu, na svemu dobrome u tom danu, a drugo smo prepustili Bogu u ruke. Bila je promjena gipsa i previjanje rana i opet intenzivna bol i preznojavanje. Ljubičasto mesto hladno, izrezano s umjetnom kožom na više strana i bezbroj rupa od žica gdje je bilo provodeno na prvoj operaciji. Stopalo je izgledalo tako krhko, a zapravo tako jako u isti tren, kao da je nepobjedivo, jer je još bilo tu unatoč svim prognozama. I stvarno vam kažem da sam čula stopalo kako mi govori dok ga gledam, da se ne bojim i da će ostati na Teu. Zbog njega, jer to zaslužuje svom snagom koja izlazi iz tog malog tijela i nas roditelja koji ga toliko volimo. Rekla sam da jedva čekam dan kad ću ga moći zagrliti i izljubiti, a onda su ga ponovno zatvorili u gips i ostala je samo slika u glavi koja ne blijedi sa danima koji su prošli. Na umjetnoj stijeni za penjanje jedan dan penjao se dječak koji ima obje noge amputirane i nosi proteze. Mi smo ga bodrili kao da je bio naš sin. A Teo se okrenuo i rekao je, mama, ja ću jedan dan biti ovakav. Tada smo se osvijestili da nema razlike u našoj ljubavi prema Teu, bio on s nogom ili bez, i koliko je sve drugo nebitno. Samo smo htjeli da ga u konačnici više ne boli. U subotu sam se čula sa našom dragom obiteljskom prijateljicom, mojom dragom tetom Marom, koja mi je poslala poruku da ima potrebu reći mi nešto što je došlo kroz molitvu u srce. Kako me Mara uvijek centrira u vjeri, još od kako se Teo rodio, znala sam da je bitno ono što mi ona mora kazati. Rekla je da naše čudo možda neće biti onako kako mi očekujemo i kako Bog nikad ne griješi u svojim odlukama, pa čak i ako odluči uzeti tu nogicu. Ali ja sam to već znala i rekla sam joj da smo sve prepustili Bogu. Spremni smo da Teo živi bez stopala, da ćemo jednako kao i do sada pokazati svijetu kako se i tako može živjeti. Da i dalje vjerujemo u Boga i njegovo milosrđe bez obzira na sve. Kroz razgovor dobila sam savjet da mu sa svetom vodicom malo prekrižim prstiće, a kako u našoj kapelici nije bilo vodice, odlučila sam otići u gradsku crkvu. Kad sam došla, ona je bila zatvorena, pa sam pomislila o sebi. A dobro Bože, ja znam da je to stopalo već zdravo i da je ovo bio samo pokušaj, da ja kao majka imam osjećaj da doprinosim ozdravljenju svog djeteta ovim činom. I bez toga ja ću ti vjerovati potpuno. I tad se mi otvorio vrata svog doma. Nisam mogla vjerovati, ali neki par imao je dogovor za krstitke i taman su odlazili i svećenik ih je pratio. Ja sam rekla da sam došla po vodicu, pa me pustio unutra gdje sam pala na koljena pred Sveti križ i rekla: O moj Bože, ti si tako dobar otac. Ti si znao koliko moje srce žudi da fizički pomognem svom sinu, pa makar i ovim jednostavnim činom, i to si mi dao. Tad su zazvonila crkvena zvona kao da je to bio potvrdan tvoj odgovor, pa sam se nasmijala i vratila kod Davora i Tea u sobu.
Namočila sam malenu papirnatu maramicu vodicom i stavila mu na prstiće koji su virili iz gipsa, iako su nam rekli da se strogo ništa ne stavlja, da se rana ne inficira. U srcu sam znala da to moram napraviti. Nakon 2 sata otkrila sam prstiće i imala sam što za vidjeti. Na 3 prsta, kao vrh pribadače, bile su male roze točkice. Kada 4 dana gledaš u tamnu ljubičastu sivu boju stopala i tekako vidiš roza boju kad se pojavi, a makar i na ovako minijaturnom obliku. Rekla sam Davore, stopalo se počelo roziti, a on je rekao, ok, kao, čulo sam te. Na to sam mu rekla, ne, stvarno pogledaj. Vidio je i tad smo se jedan drugome srcem osmijehnuli nakon tjedan dana lelujanja ovoga i onoga svijeta. Došao je naš doktor i kad smo prošli onaj uvodni dio da je sve ok, bla bla, ja kažem, doktore, stopalo je rozo. On je isto ko dao, rekao, ja je ok. Ja kažem, ne, stvarno. On je dignuo plahtu, vidio je i rekao, it's pink, rozo je. Ja njemu na to kažem, pa rekla sam vam, doktore, da je stopalo zdravo. Pokažem prstom prema nebu sa najvećim cerekom koliko sam bila izvan sebe. Sobom kao da je prošao propuk koji je odvukao van sav onaj ustajali zrak pun iščekivanja i čudnih pogleda, a nastupilo je olakšanje, iako smo znali da smo još daleko od idealnog. Puno smo pričali s njim tada i uistinu Bog vam uvijek uz bok stavi ljude koji vas mogu još više približiti njemu onda kada vam je potrebna njegova blizina. Vi samo morate imati otvorena srca, vjerovati u to i prepoznati. Dogovorili smo se za 3. operaciju koja je morala se dogoditi, iako bi mi više voljeli da Teo je imao neko vrijeme za oporavak, a čekat se nije moglo. Umjetna koža na stopalu morala se promijeniti, kosti namjestiti da mu ne uzrokuje konstantne bolne situacije i na kraju trebali su vidjeti što se događa s krvotokom. Ponedjeljak je imao tu 3. operaciju, a kako smo ga otpravili, ne znam. Tim anesteziologa i divne sestre bili su tako dragi, a jedan član počeo je pjevati pjesmu Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Isus me voli, to ja znam, jer mi Biblija kaže to. Bog nam je govorio da će se pobrinuti za njega kroz glas te osobe koja je pjevala. Dok sam živa, svjedočit ću kako smo blagoslovljeni ovim čudom i koliko smo zahvalni. Ali isto tako kao roditelj kažem vam sada iskreno da smo osakačeni doživotno jer smo gledali svoje dijete kako prolazi kroz gorke muke tjednima, a mi smo mogli samo bespomoćno stajati i čekati. Dati mu koju pusu, zagrljaj, a sve ostalo morao je prolaziti sam, a za roditelja nema teže stvari. Molili smo se u kapelici, čitali smo Bibliju i tad sam napisala ovo u svoj dnevnik čitanja. Draga moja Marijo, prvi puta istinski razumijem sve tvoje patnje, a naše su ništa naspram tvojih. Konačno znam što znači reći, evo me Gospodine, i prihvaćam sve što ide na ovom našem životnom putu, baš kao što si i ti prihvatila. Hvala ti što si uz mene, uz nas, uz našeg Tea. Uvijek prisutna, tiha, dostojanstvena. Blago me gledaš očima tog kipa i znam da razumiješ moju patnju jer osjećam ohrabrenja koja nam daješ kroz molitve da guramo dalje. Ponovno smo došli do Tea nakon operacije, bio je dobrog raspoloženja, ali pumpa za nogu je ponovno bila tu. Vrag nije popuštao, ali mi mu nismo dali gušta. Te smo bili toliko sretni da smo ponovno zajedno, da smo odlučili čekati doktora bez da dodatno ispitujemo dežurnu sestru. Operacija je bila uspješna, koža se zamijenila, cirkulacija je bila bolja, ne idealna, ali komadić nade za koje smo se i više nego dobro uhvatili apsolutno svi u sobi. Od ponedjeljka do srijede opet ciklični, poteškoće sa kakanjem, ali sve je to bilo za razumjeti jer njegovo tijelo je prošlo mnogo i sad je već bilo iscrpljeno. Promjena gipsa gdje smo vidjeli nogicu koja se nije predavala, te sam još više bodrila do drugog susreta. Toliko mi je nedostajala njegova nogica da kad sam išla u stan svakih par dana prati našu robu, tamo je stajala ortoza od te noge za koju su nam rekli da mu sada neće trebati. Nisam izašla iz tog stana, a da joj nisam uzela u ruke i ljubila mjesto na ortozi gdje su se prsti inače mogli vidjeti. Znala sam pod usnama kakav je osjećaj ljubiti njegove noge i željela sam bar na kratko ponovno u mislima biti u danima kad sam ga nasmijavala, praveći si da ću mu popapati prstiće. Tremalo mi je to sjećanje koje me držalo do druge posjete stana i toj ortozi.
U nedjelju smo se psihički pripremali za 4. operaciju koja je trebala uključivati micanje umjetne kože, zatvaranje rana, ponovno uviđenje žica koje trebaju držati kosti 7 tjedana u ispravnom položaju dok se okoštavanje ne završi, uspostavljanje normalnog protoka krvi i odluka što će se dogoditi sa kožom koja je predugo ostala bez krvi i bila je mrtva. Sada više nego ikada bio jako veliki rizik od komplikacije same anestezije, te je potpisivanje dokumenata za pristanak na tu operaciju bio najmučniji. Idući dan prvi put nismo imali rani termin već u 14 sati, pa s jedne strane on je mogao normalno doručkovati i razbuditi se, prije nego što ga odmah napune sredstvima za smirenje i protiv bolova. A s druge strane, mi smo znali što ga čeka, gledajući ga dok se igrao na krevetu, a nismo mu mogli reći da opet ide pod nož. Nismo znali kako će reagirati, jer smo mu rekli da će ga uspavati, zadnji put promijeniti gips, da se ne muči onako na živo kao inače. A zapravo bojali smo se da se ne aktivira ciklični sindrom povraćanja koji dođe od uzbuđenja. Došli smo u sobu gdje ga prebacuju na stol za salu, motali su ga u tople deke da mu smire treskavicu od nervoze. Gledali smo se svi, ali ovog puta niko nije pjevao. Svi smo bili u grču. Doktor se došao javiti da Teo zna da će ga čekati tamo unutra, a Teo mu je rekao, my friend, let's go, idemo prijatelju. Poljubili smo ga i zagrali i rekla sam mu, Teo, mama te čeka tu i brzo se vidimo. Sekunda i dvije i opet smo zajedno. On mi se nasmijao i mahnuo, a ja sam zatvorila oči da se zapečatim u sjećanju taj njegov vedar osmijeh, jer nismo znali što se može dogoditi od komplikacija. Željela sam tu uspomenu u slučaju najgoreg. Tijelo mi se počelo tresti, oči nisam otvarala, samo sam stajala. Hrabra i čvrsta Kristina sad je izgubila tlo pod nogama, sve dok me anđel u obliku naše sestre s odjela nije zagrlio. Žena me tako jako zaštitnički obgrlila kao da je znala da nisam u svom tijelu i da će trebati čvrsti stisak da me vrati u ovaj svijet. A onda mi je šapnula ove riječi u uho. Možeš početi plakati. Ta žena je dala dopuštenje za čin za koje sam mislila da nisam dostojna, a to je da se slomim. Da bar na sekundu bude mama Tina koja se boji. U potpunosti sam se prepustila emocijama i pustila da suze teku po njezinom ramenu. Čvrsto me držala i tada sam znala da je to naša nebeska Marija, da je ona intervenirala jer je znala sve moje boli. Žena mi je dobrih 5 minuta šaptala da smo dobri roditelji, da je Teo najhrabriji dječak kojeg ona poznaje i nije popuštala zagrljaj. Do kraja života neću zaboraviti taj stisak i te riječi. S neba, preko njenih usana u moju dušu. Mario, hvala ti. Čekanje kraja ove operacije bilo je najduže jer smo bili iscrpljeni, a operacije su trajale po 4 sata. Dok je on bio kraj nas, ponašali smo se kao da je sve ok, bodrili ga, ali kad ga nije bilo, bili smo izgubljeni i prepušteni svojim emocijama. U 18 sati operacija je bila gotova, a ono što je uslijedilo bilo je prestrašno. Ušli smo u prostoriju, a Teo je vrištao iz petnih žila. Zamračili su malo da mu bude ugodnije i dali sve što su mogli protiv bolova, ali on se nije gasio. S medicinske strane dogodio se anestezijski delirij, gdje osoba ne kontrolira što se događa, jer je mozak pod tolikim supstancama da ima čak i halucinacije. S vjerske strane, u tom trenu, odvijala se prava borba između dobra i zla, a naše dijete bilo je zadnja i konačna bojišnica. Davor mu je zgrabio jednu ruku, jer si je želio sve iščupati van sebe, a ja drugu, i onda je krenulo proklinjanje. Naše dijete zna da je psovanje loše, i ako mu se dogodi da izleti van, odmah kaže, oprostite, neću više, jer to za žalosti našeg Isusića. Ali ovo nisu bile psovke djeteta. Ovo je bilo demonsko režanje i takve kletve da sam ja bila zgrožena. Davor je šutio i plakao, i ja sam mu stavila drugu ruku na srce i molila nad njim. Zapovjedala sam zlim silama da odu i rekla sam mu da ove riječi ne dolaze od našeg sina i da mi to znamo. Da je to bolest koja je izgubila zadnje uporište u ovom malenom i nevinom tijelu našeg Tea.
Rekla sam demonu bolesti, noga je zdrava i ti nemaš gdje ostati, a sad samo pokušavaš povrijediti srca roditelja dok izlaziš iz njegovog tijela. Neće ti to uspjeti jer naša su srca kod Gospodina i zapovjedim ti da odlaziš u ime Isusa našeg dragoga koji je prolio svoju krv, svoju dragocjenu krv, da bi mi bili Božiji. Režao, ja sam još jače molila. Otkud mi snaga? Od Boga. Drugčije se ne da objasniti. Nema scenarija koji vas uvježba za tako nešto, a opet išlo je spontano i znala sam da govorim prave riječi. Znala sam da govorim ono čega se demon boji. Ja sama slomila bi se, a tad je toliko anđela bilo oko nas da nisam puštala tu ruku sa srca, bez obzira na to koliko se on kidao i bacao. Nakon pola sata Teo je utihnuo, te smo zamolili da odemo u sobu kako bi se mentalno maknuli iz prostora, što nam je svima trebalo. Kad smo došli na svoj kat, Teo je počeo normalno jesti i piti, pričati, a ono što je svima bilo vidljivo je da je sivo-žuti ten zamijenila roza boja i osmijeh. Rekli su nam da će tu noć provesti u tako velikim bolovima, jer je to bila najteža operacija i da je noga sva izrezana, pa smo se mentalno pripremili na to sa grčem u želucu. A moj Teo spava cijelu noć. Bolest je napustila njegovo tijelo i Teo je bio slobodan. Sada znam da se u toj malenoj bolničkoj sobi doista odvijala borba između dobra i zla i da je Bog pobjedio. Tu večer čitala sam Psalam 26:7 koji kaže: da tvoju hvalu javno razglasim i pripovjedam sva divna djela tvoja. Znala sam tada da sam u srcu dobila misiju od Boga da svjedočim javno o svemu što se tu dogodilo, bez obzira na emocije koje ću proživljavati dok to radim. Tjedan dana nakon toga otpušten je iz bolnice i vratili smo se u Hrvatsku da nam bude lakše sa rodbinom i prijateljima. 7 tjedana mirovanja, 2 puta dnevno previjanje prstića koji su se opalili jer je sva koža otpala i nekoliko noktića. Oticanje ako bi se noga spustila niže od struka, strogo mirovanje za dijete od 8 godina. Nikad se nije požalio. Nikad. A meni je ukočila kičma i kaže: ne može mama, tebi mi boli me kičma. Kaže: aj mama, možeš ti to. To je moj Teo. Znači, moje dijete je sve svoje trpljenje predao vama na svjedočanstvo da znate koliko vam Bog svima daje snage i kako život, čak i uz ovakve epizode, je lijep ako ste otvoreni vodstvu Duha Svetoga Isusa, našeg dragog. Sad smo se vratili iz Njemačke gdje su mu maknuli gips i žice iz stopala i radili smo nove ortoze. Još jednom Teo je bio super heroj i sve je otrpio sam. Nakon 66 dana ležanja, nekoliko dana prije Božića, naš sin napravio je svoje prve korake, a za nas je to bio komadić raja što nam je Bog poklonio za sve što smo proživjeli u ova 3 mjeseca. Kad je rekao: tata, ja hodam. Da vam opiše što smo osjećali u tom trenu, ne bi bilo dosta sve stranice ovog svijeta. I što sada? Sigurno imate glavu puno emocija i pitanja. Nisam došla svjedočiti da odete tužna srca, pitajući se zašto se sve to nama dogodilo. Ili da li biste vi mogli kao i mi? Ne. Mi smo dobili čudo gledajući kako se mrtvo stopalo ispunjava Božjom ljubavom, te danas nosi našeg sina po ovom svijetu. A vi iz ovog morate vidjeti što je vama Bog upravo sada rekao. Jer kad mi je dao ovu misiju, odlučio je da će kroz ove riječi svakome od vas dati vašu misiju, vašu poruku, da ćete vidjeti ljubav umjesto mržnje koja lako zatruje jezike. Da ćete priznat kako uistinu ništa od ovoga što vas sad muči nije bitno dok imate Boga i ljude koji vas vole. Da vjernik ne znači biti idealna slika onoga čemu težite. Ne, vjernik znači prepoznati zlo i odreći ga se s punim pouzdanjem u Boga, znajući kako će se sve ostalo posložiti onako kako je za nas namijenjeno, ne kako mi želimo. A to što je namijenjeno Bog ne daje ako ne možemo izdržati. Nadam se da ti koji me sad slušaš znaš koliko te Bog voli i koliko te čeka u svom zagrljaju, baš kao što je mene Marija zagrlila kad mi je bilo najteže. Hvala svima što ste došli. Ja vam od srca želim sretan Božić, blagoslovljeno rođenje našeg Spasitelja Isusa Krista i novu godinu koja čeka sve ono dobro što može proteći iz vas uz Božje vodstvo. Hvala profesorici Mariji Gračaković na lekturi ovog svjedočanstva, našoj župi koja mi pruža veliku podršku,
svima koji su evo, pomogli oko ovog svjedočanstva, a najviše od svega hvala i slava našem Bogu. Amen.